Dragica Kopjar davno je odlučila pomagati drugima. Svoju, kako kaže, životnu misiju nedavno je imala u afričkoj državi Ugandi, gdje je kao volonterka najviše pomagala djeci. Prisustvovali smo njezinom susretu s učenicima Zagrebačke osnovne škole Nikola Tesla. Pričala im je o teškom životu afričke djece. Zapamtila sam da jedan dječak je 4 km hodao od kuće do škole i to bos, i da su mu pomogli tako da su mu kupili nove cipele. Dragica Kopjar osnovala je udrugu Plavi anđeo. Prije Ugande posjetila je Keniju. Fotografije koje je sa sobom donijela pomalo su šokirale mlade Zagrepčane. Jako mi je bilo tužno kad sam čula da djeca trebaju pisati po knjigama, biti stisnuti i da krevete prave i da su skoro svi bolesni. Sve ove crteže nacrtali su osnovnoškolci iz Ugande za djecu iz Hrvatske. Djeca zaista lijepo crtaju i kad smo im rekli da nacrtaju nešto, da ćemo to ponijeti u našu zemlju, u Hrvatsku, oni su bili presretni. I to se može vidjeti na crtežima što oni crtaju zapravo kuće, domaće životinje ili opet divlje životinje koje ih okruže. Znamo da je tamo puno nacionalnih parkova i da ima životinja. Crtaju školu, crtaju drugu djecu, ali najviše crtaju svoje obitelji. Hi, my name is Amadeo. I am from Croatia and I wonder how you live. I am very interested in Africa. My name is Anna. I'm sending you a lot of hugs and kisses from Croatia. Njihove će poruke na proljeće razveseliti djecu Ugande.